Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dragi prijatelji, moj današnji gost je general Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane, Zlatan Mijo Jelić. Gospodine Jelić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i pozdrav svim vašim gledateljima. Evo, ovih dana je izišla jedna opširna studija, dvotomno izdanje, dvije knjige, Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini 1991. 1995. Vi ste jedan od autora ove knjige. Recite nam, tko je sve radio na ovom opširnom i obimnom materijalu? Knjiga Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini 1991. 1995. je knjiga koja prikazuje političko i vojni prikaz Domovinskog rata s posebnim osvrtom na hrvatsko-muslimanski sukob i popis zločina, odnosno zarobljenih vojnika i civila koji su počinili srpske i muslimanske snage tijekom Domovinskog rata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini 1991. 1995. Na ovoj knjizi su radili, znači, povjesničari Davor Marijan, Ante Nazor, ja i brigadir Petar Kolakušić. Da, dakle, o sadržaju ove knjige, eto, ni da se ne zna šta se, o čemu se tu radi, međutim, se jako malo znade o tim stvarima, ne? Recimo, kad se govori o zločinima u Bosni i Hercegovini, recimo u tom sukobu Hrvata i muslimana, odmah prva slika padne svakome prosječnom gledatelju, Ahmići, recimo, ne? Međutim, o Doljanima, Uzdolju, Grabovici, Trusini, Maljini, Bikoštelu, stadion tamo u, kako se zove? Bugojnu. U Bugojnom, da. Djeca koja su stradala u Vitezu, recimo. Dakle, o cijelom nizu tih stratišta jedva da se zna u Hrvatskoj. Pa to je baš strašno. To je strašno koliko je hrvatski narod, ne samo u Hrvatskoj, pa mogu reći u Bosni i Hercegovini, neinformiran o zločinima nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ova je knjiga baš izdata iz tih razloga što su ti masovni zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini koji su počinili i muslimani i Srbi u hrvatskoj javnosti prešućivani, zataškavani, zaboravljeni. Kao što ste rekli, cijela hrvatska javnost zna za zločine u Ahmićini i Stupnom dolu koje mi osuđujemo, jeli, kao i svaki zločin, ali desetke sličnih i većih zločina nad Hrvatima koji su se počinili u Bosni i Hercegovini, koji su počinili i hrvatske i muslimanske snage, uopće se o njima ne govori. Hrvatska javnost sa tim zločinim nije upoznata, a druga stvar, apsolutno velika većina tih zločina nije procesuirana. I zato smo odlučili uz Domovinski rat objaviti knjigu baš popisa zločina nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ja sam 10 godina vršio istraživanje o zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini i onda sam ta istraživanja slao na teren. U ovim istraživanjima je sudjelovalo još od 70 do 80 ljudi, ratnih zapovjednika, hrvatskih branitelja, pojedinih udruga iz Domovinskog rata. Znači, kad bi obradili pojedinu općinu, onda bi te popise vraćali na teren i da nam ljudi iz tih općina s terena provjeri da li smo to dobro obradili, da li smo nekoga zaboravili, da li o nekom osobi nad kojim je počinjen zločin, koji je stradao, fali neki podatak. Znači, evo, vi ste nabrojili ove neke zločine nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini o kojim hrvatska javnost apsolutno ne zna ništa. Ja bih sad prvo rekao da je u Bosni i Hercegovini ubijeno 3261 Hrvat u zločinu. Samo jedan trenutak, ovaj, da prije nego što krenemo
da pokaže našim gledateljima kako izgleda. Ona knjiga ima valjda jedno 5 kilograma. Beri, jel se vidi? Dakle, ovo je samo prvi dio, ne? Da. Ovo je prvi dio, koliko stranica ima? Prvi dio ima oko 700 stranica. Da. To je na hrvatskom i na engleskom jeziku. Da. Da, znači, to je zaista bio obiman posao da se ovako, ovakav jedan vrijedan dokument sastavi. E sad, kada ste krenuli u ovo istraživanje, koje ste sve izvore koristili za ovaj... Znači, koristili smo izvore knjige koje su prije izdavane, koristili smo izvore sve publikacije koje su prije izdavani, a najviše smo koristili terensko istraživanje, jer to je najtočnije i to je najmjerodavnije. Jer do sad, ovo je prva knjiga koja je objedinila općenito, znači, zločine nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Općenito, imali smo knjigu dosije koja je radila zločine muslimana nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Imali smo knjigu Zločin s pečatom pokojnog Ivice Mlinvončića koja je obradila također zločine nad Hrvatima Bosni i Hercegovini. Onda imaš puno mali knjiga koje obrađuju zločine u svojoj općini, u svojoj župi. Znači, dosad, objedinili ste, znači, dakle, ovo je prva knjiga koja je objedinila sve zločine i ova je knjiga koja je do sad popisala daleko najviše imena Hrvata koji su ubijeni u zločinu u Bosni i Hercegovini. Kao što sam rekao, znači, do sad... Ajmo sad malo o brojkama, ne? Dakle, ukupno vojnika i civila, pa onda da čujemo koliko vojnika, koliko civila, pa koliko u sukobu sa Srbima, koliko u sukobu sa armijom BiH i muslimanima? Ovako, ukupan broj je 3261 civil i vojnik. Znači, civila i vojnika. 3261. Od toga srpske snage su ubili 2033 vojnika i civila, a muslimanske snage su ubili 1228 civila i vojnika. To govorimo o ukupnim stradanjima, o svim ratnim djelovanjima i kasnijim zarobljavanjima. Ovo govorimo samo o zločinima. O zločinima. Znači nakon zarobljavanja. Nakon zarobljavanja i civili. Znači, ili vojnici koji su stradali van crte borbenih djelovanja. Rećemo, imamo napad jugoslavijanskih, odnosno srpskih zrakoplova na Široki brijeg 7. travnja 1992. kad su raketirani samo središte, najgušći dio naseljenog grada, naselje Njivice, gdje je poginulo, znači, 6 Hrvata koji su bili vojnici, ali koji nisu bili na crti, znači, koji su poginuli u svojim domovin, gdje je centar grada uopće nije bilo nikakvo nikakav vojni cilj. Znači, sve ukupno je stradalo 3261 civil i zarobljeni vojnik. To je što je do sad istraženo. Mi smo u knjizi naveli, ako neko primijeti slučajno neku grešku, ako neko primijeti da smo nekoga izostavili, ostavili smo da se javi na mail Memorijalnog dokumentacijskog centra Domovinskog rata i mi ćemo u novom izdanju vršiti nadopunu svake greške i upisat ćemo svakog Hrvata koji je stradao u zločinu. Baš ovo što ste rekli, što su ti zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini prešućivani, zanemarivani, omalovažavani, zato smo htjeli da napravimo popis zločina. Ja bi sad, evo rećemo, krenio kronološki. Mogli bi cijeli dan pričati o tim zločinima. Ti zločini, imena tih zločina se nalaze u drugom dijelu knjige. Znači, bit će obrađena svaka općina i kronološki će biti obrađen svaki zločin dana tog i tom, u tom i u tom naselju, te i te općine, ubijeni su ti i ti Hrvati. Već 1991. godine,
kad je napadnuto hrvatsko selo Ravno, znači kad su... Spalili, jel? Kad su, da, kad je velikosrpski agresor napadao i razarao grad Dubrovnik i Dubrovačko zaleđe, normalno da je to krenulo iz jugoistočne Hercegovine i kad je početkom rujna napadnuto i spaljeno hrvatsko selo Ravno, znači samo u 91. godini, 91. godine u jesen, u selu Ravnom je ubijeno 18 hrvatskih civila. To je bilo... Onda je Alija Izetbegović rekao to nije njihov rat. Jel? Da. Kad se to dogodilo? Tako je. Kad je bio napad na selo Ravno, kad su spaljeni, kad su ubijani hrvatski civili, Alija Izetbegović je rekao da to nije njihov rat. Znači, početkom otvorene agresije na Bosnu i Hercegovinu, znači u ožujku mjesecu 92. i početkom travnja, već dolazi do prvih masovnih zločina velikosrpskih snaga na Hrvatinu Bosni i Hercegovine. Znači, imamo od 4. do 7. travnja 92. godine u Kupresu je ubijeno 47 zarobljenih vojnika i civila, 39 je ekshumirano iz masovne grobnice, za osmero se još traga, još njihova tijela nisu nađena, i plus 4 zarobljena vojnika HVO-a koji su ubijeni u kninskom zatvoru. Imamo, onda kreću velike borbe u Posavini. U Posavini, rećemo, 1. svibnja 92. godine u selima Kopanica i Vidovica ubijeno je 25 hrvatskih civila i zarobljenih vojnika. Pa imamo onda 15. svibnja 92. na platovu Vlašića, selo Galica u općini Travnik, gdje su srpske snage zarobili i streljali 14 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. Pa imamo, rećemo, Lipanjske zore, to je operacija oslobađanja doline Neretve, kada je Hrvatsko vijeće obrane oslobodilo dolinu Neretve i odbacilo srpske snage od Neretve prema istočnoj Hercegovini. U povlačenju srpskih snaga, srpske postrojbe su napravile mnogobrojne zločine, ubili su mnogobrojne hrvatske civile, ali evo, ja bih samo spomenuo selo Dabrica 26.6.92. godine, to je općina Stolac, gdje je ubijeno 16 hrvatskih civila, gdje je najmlađi civil imao 60 godina. I lančano širenje tih ratnih sukoba i zločina srpskih snaga iz 92. Imamo, rećemo, općina Brčko u naseljima Marković polje, ulice Gorica, Lanište, gdje su 8.5.92. srpske snage ubili 28 civila i zarobljenih vojnika. Zatim, imamo jedan od najstrašnijih zločina u Domovinskom ratu koji je se desio u selu Briševu, općina Prijedor. Selo Briševo je kod Prijedora, znači gdje apsolutno nema nikakvih ratnih sukoba, gdje ne postoji HVO, gdje su 24.7.92. 24. srpnja srpske snage opkolile selo u kojim se nalaze samo civili, i cijelo popodne su granatirali to selo Briševo i u večernjim satima ulaze u nebranjene selo gdje nema otpora, i u tom genocidnom pohodu, da tako nazovem, ubijaju 62 civila, među kojim djeca, žene, starci, gdje su nestale cijele obitelji. Pored ta 62 obitelja koji su ubijeni 24. i 25. srpnja 92. godine, iz sela Briševa su odveli još 11 hrvatskih civila koji su tijekom godine ubijeni u raznoraznim koncentracionim logorin Republike Srpske. Znači, pa imamo padom, rećemo, općine Odžak, gdje je samo 7.8., znači 7. kolovoza 92. ubijeno 71 civil i zarobljeni vojnik HVO-a, 39 civila iz općine Odžak, iz raznih naselja i sela, je iskopano i identificirano iz masovne grobnice, a za 31 civilom se još uvijek traga.
Bosanski Šamac? Bosanski Šamac. U općini Bosanski Brod je ubijeno 53 civila. Znači, ne postoji općine gdje je bilo sukoba i gdje nije bilo sukoba da velikosrpske snage nisu počinili, mogu reći, monstruozne zločine. U općini Kotor Varoš, koja je brojila 10 tisuća i nešto Hrvata, ubijeno je 172 civila i zarobljena vojnika HVO-a. Uglavnom je preko 80% bili civili. Ali jedan podatak koji je šokantan. Znači, u tri općine. Znači, imamo općinu Banja Luka, općinu Sanski most i općinu Prijedor, gdje uopće nema sukoba, gdje ne postoji HVO, gdje se ne vode borbe. Znači, u općinu Banja Luka je ubijeno 106 hrvatskih civila. Ko su počinitelji, recimo, ti zločina u Banja Luci i ovim dvijema općinama koje ste spomenuli? Pa počinitelji su, znači, postrojbe ili pojedinci ili direktno, znači, srpske postrojbe koji su bili u tom trenutku na tom području. Je li to bilo etničko čišćenje, tjeranje, pa ko možda nije odmah reagirao na prvu, pa su njega likvidirali kao upozorenje ostalima, ili kako je to? Sigurno, to je bilo čisto etničko čišćenje, zastraživanje hrvatskog pučanstva u općini Banja Luka. Znači, ti zločini su rađeni kontinuirano od 92. do 95. Znači, 106 civila u općini Banja Luka je ubijeno. U Sanskom mostu, koji je brojao 3100 i nešto Hrvata, je ubijeno 96 civila. A u Prijedoru, u Prijedoru je ubijeno 178. Znači, samo u ove tri općine, Sanski most, Prijedor i Banja Luka, ubijeno je blizu 500 civila. To je 92. godina, o čemu govorimo sad. Apsolutno, znači 90% tih civila je ubijeno 92. godine. U Prijedor, tamo su bili oni Arkanovi neki, ovi, kako se zvali? Pa tamo je bilo dosta postrojba iz Srbije, specijalnih postrojba iz Srbije. Uglavnom te paravojne neke formacije koje su... I paravojne formacije i domaće četničke postrojbe i ostale velikosrpske jedinice koji su imali cilj etnički očistiti taj dio sjeverozapadne Bosne od Hrvata. Znači, samo u ove tri općine skoro 500 civila je ubijeno. To je da usporediš Rijeku, Poreč i Pulu. Znači, pričamo o općinama gdje nema sukoba. Rečemo Sarajevo, koji je bio pod 4 godine u okruženju srpskih snaga sa svih strana. Znači, u Sarajevu je samo poginulo 481 hrvatski civil. Poginuli ili su ubijeni? Odnosno, civili koji su ubijeni od granata, od snajpera, od upadom paravojnih ili regularnih postrojbi velikosrpske vojske. Znači, pričan o civilijim koji su poginuli na ovaj ili onaj način, ili granatiranjem, ili od snajperskih hitaca, ili su ubijeni upadom postrojbi. Ali ove tri općine i taj, znači, sjeverozapadni dio Bosne gdje nema sukoba, ubijeno je oko 650 Hrvata. I dobro, koliko je sudski postupaka pokrenuto za te zločine u, recimo, zapadnoj Bosni, koje ste sad naveli? Nad Hrvatin jako malo. Nad Hrvatin je jako malo pokrenuto sudskih postupaka. Oni postupci koji se vodili u Hagu protiv zapovjednika s tog dijela Banjalučkog korpusa i postrojba koje su pripadali Banjalučkom korpusu, koji se vodili u Hagu i pred pravosudnim tijelima Bosne i Hercegovine, se uglavnom vodili za zločine koji su počinjeni nad muslimanin, a jako malo je... Što znači jako malo, brojkom? Pa ne mogu sad ovog momenta, ne znam točno, ali ćemo vrlo brzo obraditi koliko je pokrenuto postupaka na zločina nad Hrvatinu u Bosni i Hercegovini, ne samo koji su, sad pričamo o srpskim zločinima, da ne ispada, pa ćemo onda preći na zločine koji su počinili muslimani. Koliko je tu osuđujućih presuda od tih pokrenutih? Opet kaže, nad Hrvatinu jako malo, mislim da 10% ovih zločina nad Hrvatinu nije procesuirano.
10% sigurno nije procesuirana i uglavnom ako su procesuirani... Čekajte, 10% nije ili 90%? Znači 90% je? Ne, 10%, sve ukupno je, nije više od 10% procesuirano, 90% nije procesuirano. Da. Kako to razumjeti? Zašto sudovi Bosne i Hercegovine ne pokreću te postupke? Pa sudovi Bosne i Hercegovine, koliko je poznato u hrvatskoj javnosti, u Bosni i Hercegovini postoje dva zakona po kojim se sudi. Mislim, što je presedan u svijetu, postoji zakon, bivši zakon iz SFRJ i kazneni zakon Bosne i Hercegovine iz 2003. godine. Imaš sad jedan paradoks, da se muslimanin sudi po jednom zakonu, a Hrvatin da se sudi po drugom zakonu. Po kojem i zašto? Znači, Hrvatin se sudi po zakonu koji je donošen 2003. retroaktivno, što pravna praksa u svijetu ne pozna. I to je već više puta padalo na Međunarodnom sudu za ljudska prava u Strasburu. Znači, za djelo koje je počinjeno 1991. sudi se po zakonu iz 2003. A muslimanin za djelo koje je počinjeno 1991. sudi se po zakonu koji je vrijedi u to doba, što je logično. Zašto se Hrvatin sudi po tom zakonu? Znači, prvo je presedan, ako postoje dva zakona, onda se može suditi, ako postoje dva zakona, onda se sudi po zakonu koji je povoljniji za optuženika ili osumnjičenika, ali je... sud i tužiteljstvo Bosne i Hercegovine uzelo praksu da se Hrvatin sudi po težem zakonu, jer zakon iz bivše SFRJ ne poznaje udruženi zločinački poduhvat, zločin protiv čovječnosti i široki i rasprostranjen napad kao kazneno djelo. No, dobro, kako to funkcionira? Kako se to odredi prema kome će se primijeniti zakon iz SFRJ, a kako se odredi prema kome će se primijeniti zakon iz 2003. Znači, tu nema pravila. Ovdje je u Bosni i Hercegovini država funkcionira, odnosno pravosuđe i tužiteljstvo, kad ja te tuži i kad ja te sudi, vraćena su u turska, otomanska vremena i Hrvatika, pošto su obespravljeni i politički i oduzeta im politička prava izmjenom izbornog zakona i ustavnim promjenama iz 2000. i 2001. Tako je donešeni zakon iz 2003. godine po kojim se sudi za ratne zločine. Evo imamo primjer u općini Rama gdje je Željko Jurić za navodno ubistvo sedam muslimanskih civila dobio kaznu zatvora od 15 godina, a imamo Enevera Buzu, to kad budemo pričali o zločini nad muslimanim, pa ćemo se malo vratiti na tu temu, koji je optužen prvostupanjski za zločine nad Hrvatin u Uzdolu, gdje je ubijeno 29 civila i 12 zarobljenih vojnika, gdje su ubijena tri curice od 10 do 13 godina, on je dobio od 12 godina. Znači, po tom sudu je, znači, otprilike svaki Hrvat koji je ubijen dobijaš 5 mjeseci, a svaki musliman koji je ubijen 5 godina. Znači, to je neka, hoćete reći da je to neka sudska praksa, da ako je optuženik Hrvat, da se onda primjenjuje zakon iz 2003. A ako je Bošnjak optuženik, onda... Tako je. Znači, to je neko nepisano pravilo. To je neko nepisano pravilo koje funkcionira. U 100% slučajeva ili u većini? To funkcionira u 100% slučajeva. Ako se slučajno desi da je nekom muslimanu dignuta optužnica po zakonu iz 2003. ali je članak koji je u zakonu iz bivše SFRJ. Znači, sad kad pričamo o zločini koji su počinili muslimanske snage i kad je krenio rat između Hrvata i muslimana, to hrvatska javnost također ne zna ili jako malo zna. Znači, da nije bilo Republike Hrvatske, Bosna i Hercegovina kao država uopće ne bi opstala. Ne bi se obranila. A mi danas imamo Hašku presudu, našoj šestorci, gdje je Republika Hrvatska optužena za agresiju na Bosnu i Hercegovinu, što je paradoks. A Republika Srbija
nije optužena za agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Ako ćemo pričati o agresiji, onda možemo samo pričati o agresiji Bosne i Hercegovine na Hrvatsku. Jer s 2/3 teritorija Bosne i Hercegovine 1991. u Domovinskom ratu je vršena agresija na Republiku Hrvatsku. Samo s onog teritorija Bosne i Hercegovine gdje su živjeli Hrvati uz granicu, gdje su se Hrvati organizirali, gdje su se Hrvati suprotstavili velikosrpskom agresoru, nije samo s tog dijela teritorija Bosne i Hercegovine vršena agresija na Republiku Hrvatsku. Jer da nije bilo hrvatskog naroda i Republike Hrvatske, Bosna i Hercegovina ne bi opstala kao država, velikosrpski hegemonisti bi je progutali. Zato ima na tisuću dokaza, dokumenata, argumenata. Rećemo, 9.1.1992. kad su Srbi proglasili Republiku Srpsku. Već 15.1.1992. u parlamentu Bosne i Hercegovine je donešena odluka za koju su glasovali hrvatski i muslimanski predstavnici da se ide na referendum o samostalnoj i nedjeljivoj Bosni i Hercegovini. Taj referendum je održan 29.2. i 1.3.1992. godine i Hrvati su plebiscitarnim izlaskom podržali jedinstvenu i nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu. Znači, što su već tada pokazali da ne dijele Bosnu i Hercegovinu, već da Bosnu i Hercegovinu žele kao jedinstvenu i samostalnu državu, i Republika Hrvatska je odman nakon priznanja Bosne i Hercegovine koje je uslijedilo 15 dana poslije, bila među prvim državama koja je priznala nedjeljivost i suverenitet Bosne i Hercegovine, a Srbija je Bosnu i Hercegovinu priznala tek nakon Dejtonskog sporazuma. Ajmo se vratiti još malo na primjena dvostrukog mjerila kod suđenja, ovisno tome jesu li Bošnjaci ili Hrvati optuženi. Recite, koji je onda nacionalni, da li to ovisi, da li je nacionalni sastav sudaca, jednoznačan, da li su svi Bošnjaci ili svi Srbi ili svi, ili kao, koji omjer recimo? Znači, 90% i sudu i tužiteljstvu je 90% muslimana. U Federaciji Bosne i Hercegovine. I na državnom odvjetništvu ima nešto Srba, znači, mislim, u sudu, u odjelu za ratne zločine, mislim da radi samo jedan Hrvat. Od koliko za... Pa evo, ne znam sad točno koliko ima tužitelja, ali sam siguran da je samo jedan Hrvat. Da. Znači, uzeta je praksa, bez obzira što je to padalo na Međunarodnom sudu za ljudska prava u Strasburu, više navrata da se ne može nikom suditi retroaktivno donošenom zakonu, da se mora primjenjivati zakon koji je vrijedio u ono vrijeme kad je navodno djelo počinjeno. Sud Bosne i Hercegovine se ne drži te prakse i dalje vrši svoju praksu, jer cilj, jer to tužiteljstvo i sud kontrolira Bakir Izetbegović. Koji je cilj takvog onda, takve prakse? Cilj je Hrvate prikazati kao zločinački narod, cilj je Hrvatsku prikazati kao agresora na Bosnu i Hercegovinu i cilj je, znači, da se od federacije pretvori, da se federacija koja je, gdje bi Hrvati i muslimani moraju biti ravnopravni, da se federacija lagano pretvori u muslimanski entitet, kao što je Republika Srpska pretvorena u srpski entitet. Znači, cilj je federaciju Bosne i Hercegovine preko montiranih političkih optužnica i nametanju krivnje hrvatskom narodu Bosni i Hercegovini i krivnje Republici Hrvatskoj, znači federaciju Bosne i Hercegovine pretvoriti u muslimanski entitet. To je cilj ovih optužnica, jer ono što smo rekli malo prije, da nije bilo Republike Hrvatske, nikad se Bosna i Hercegovina ne bi obranila od velikosrpskog agresora. A dobro, kako može Hrvatska biti agresor? Splitska deklaracija u kojoj stoji, pokušam se tu naći onaj jedan dio koji ste mi govorili, evo, vi ga pronađite pa pročitajte, gdje se poziva, znači, Hrvatsku da vojno intervenira. Evo, dajte, pročitajte taj samo... Evo, prije nego što vam to pročitam, znači, evo, ja ću navesti još nekoliko primjera, ne nekoliko primjera, mogu navesti nekoliko desetaka primjera, pa ćemo se vratiti na ovaj dio gdje Bosna i Hercegovina poziva Republiku Hrvatsku da vojno intervenira. Znači, nakon velikosrpske agresije,
koja je uzrok svih ratova na području bivše Jugoslavije. Hrvatska priznaje Bosnu i Hercegovini kao samostalnu i suverenu državu. Hrvatska, nakon agresije u Bosni i Hercegovini, prima blizu 500.000 muslimanskih prognanika. Hrvatska, preko Hrvatske, muslimani u Bosni i Hercegovini dobivaju svu humanitarnu i vojnu pomoć. Čak je ta humanitarna i vojna pomoć za muslimane Bosne i Hercegovine išla i za vrijeme rata između Hrvata i muslimana u Bosni i Hercegovini, što je nezamislivo u povijesti ratovanja da jedna strana u sukobu propušta naoružanje, drugoj strani u sukobu, a zna da će istog naoružanja biti napadnuta. Znači, Republika Hrvatska je 30. svibnja na Zagrebačkom velesajmu osnovala prvi kraljički bataljon, a sad ću reći zašto ovo pričam. Koje godine? 92. Znači, 30. svibnja 92. na Zagrebačkom velesajmu je osnovan prvi kraljički bataljon koji je upućen na ratište u Bosnu i Hercegovini. Tko su bili ljudi u tom? To su bili muslimani. Znači, 27. lipnja u Klani kod Rijeke osnovana je 7. krajiška brigada koja je osnovana, opremljena, naoružana i poslana na ratište u središnju Bosnu, znači iz Republike Hrvatske. Da apsurd bude veći, te dvije postrojbe se spajaju u Travniku, u takozvanu 17. krajišku brigadu, koja je u 7. muslimansku i postrojbu El Mudžahid u agresiji na Hrvate središnje Bosne počinila najveće zločine. Znači, Bosna i Hercegovina je svo vrijeme rata u Bosni i Hercegovini imala 5 logističkih centara iz koje je išla vojna i humanitarna pomoć za bosanske muslimane, bosansko-hercegovačke muslimane. Ti centri logistički, jedan je bio Pločan, Splitu, Rijeci, Zagrebu i Slavonskom Brodu. I to je funkcioniralo cijelo vrijeme sukoba sa Hrvatskom. Tako je. To je funkcioniralo cijelo vrijeme sukoba. Prije nego što pročitamo dijelove sporazuma Tuđman i Zadbegović iz takozvanog Splitskog sporazuma od 22. srpnja 95. godine, imamo sporazum, još jedan, sporazum o prijateljstvu i suradnji između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Ovaj sporazum je potpisan 21. srpnja 1992. godine. U točci 3 koji je potpisuje Alija Izetbegović kaže državna delegacija Republike Bosne i Hercegovine izražava zahvalnost Republici Hrvatskoj na prihvatu i zbrinjavanju izbjeglica iz Republike Bosne i Hercegovine iznad njeni mogućnosti. Znači, već 92. godine Alija Izetbegović se zahvaljuje Republici Hrvatskoj na prihvatu izbjeglica iznad mogućnosti Republike Hrvatske. Onda se vraćamo, imamo sporazum deklaracije o oživotvorenju sporazuma iz Vašingtona, zajedničkoj obrani od srpske agresije i postizanju političkog rješenja sukladno naporima međunarodne zajednice. I znači, ovo je takozvani Splitski sporazum. Ovaj sporazum je potpisan pred drugu bihaćku krizu. Prije nego što pročitam točku 1 iz ovog sporazuma, želim naglasiti da je Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće obrane dva puta spašavali Bihać od pada, odnosno da ga velikosrpska armada ne zauzme. Prva bihaćka kriza bila je u studenom 1994. godine. Iako je potpisan rezolucijom 836 Ujedinjenih naroda od 4.6.1993. godine, gdje je Bihać, Sarajevo, Goražde, Žepa, Srebrenica i Tuzla proglašen demiliziranom zonom, u operaciji Grmeč muslimanske snage napadnu, odnosno snage 5. korpusa, napadnu Srbe i pokrenu operaciju Grmeč od 24. listopada do 10. studenog 1994. godine i odbace od Bihaća i zauzmu veliki teritorij na desnoj obali Une.
Srbi su bili šokirani tom operacijom jer je Bihać bio proglašena demilitarizirana zona. Srbi povuku svoje snage iz ostalih dijelova Bosne i Hercegovine i u kontraudaru vrate sve izgubljene položaje do 17. studenog 1994. i dođu do 2 km od središta Bihaća. I zbog toga kreće operacija Zima 94. koju su na Livanskom polju, znači vodile združene snage Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane, i u toj operaciji Zima 94. koja je trajala od 29. studenog do 24. prosinca 94. godine, kad su potisnute srpske snage u dubinu po nemogućim vremenskim uvjetima, jer sam bio sam svjedok tih operacija, jedan od zapovjednika, srpske snage su morale, jer smo mi oslobodili veliki dio Livanjskog polja, zauzeli vrhove Dinare i s desne strane svih značajnih kota od Čelebića prema Šator planini. Srpske snage su morale zaustaviti operaciju zauzimanja Bihaća i vratiti veliki dio snaga da ojačaju bokove, da mi već u zimu 94. ne dođemo do Bosanskog Grahova i da ne bi presjekli komunikaciju između bosanskih i hrvatskih Srba, da ne presječemo komunikaciju Banja Luka, Drvar, Grahovo, Knin. Znači, to je prvi put kad se spašava Bihać. Drugi put kad se Bihać spašava, znači je srpanj mjesec 95. godine. I tada dolazi do ovog sporazuma. A sad čujemo muslimanske vojne predstavnike, muslimanske političare da su oni spasili Hrvatsku, da nije bilo Bihaća da bi pala Hrvatska. Znači, prije ovog sporazuma imamo pismo od gradonačelnika Bihaća, gospodina Alagića, koje će gledatelj moći pročitati u ovoj knjizi. Ja ću samo dio pisma da citiram, gdje on piše 21. srpnja 95. godine predsjedniku Tuđmanu da je Bihać pred padom, da je ostavljen od svakoga, da je ostavljen od međunarodne zajednice, da se uzda samo u hrabre borce 5. korpusa i da se uzda u prijateljski hrvatski narod i traži i moli pomoć da Hrvatska nešto učini. Isto pismo, odnosno sličnog sadržaja, piše general Dudaković ministru Šušku i generalu Bobetku, gdje su im municija pri kraju, da zajedno postrojbe HVO-a i armije BiH brane Bihać, ali ako Hrvatska nešto ne učini, da je pitanje dana kad će velikosrpski agresor zauzeti Bihać. Nakon tih apela i nakon svih tih događanja oko Bihaća i Bihaćke krajine, dolazi do potpisivanja takozvanog Splitskog sporazuma ili deklaracije o oživotvorenju sporazuma iz Vašingtona i zajedničkoj obrani od srpske agresije i postizanju političkog rješenja sukladno naporima međunarodne zajednice. I sad ćemo pročitati šta piše u prvoj točci tog sporazuma koji je sa hrvatske strane potpisao predsjednik Tuđman, a sa muslimanske strane Haris Silajdžić i Alija Izetbegović. Kaže, pod jedan, proširenje i jačanje obrambene suradnje na temelju sporazuma o prijateljstvu i suradnji između Republike Hrvatske i Republike Bosne i Hercegovine od 21. srpnja 1992. godine. U tom pogledu Republika i Federacija Bosne i Hercegovine uputile su Republici Hrvatskoj poziv da pruži hitnu vojnu i drugu pomoć u obrani od agresije, posebno u području Bihaća. Što je Republika Hrvatska prihvatila? Dobro. E sad, kad spominjete, sve mi palo na pamet kad spominjete, dakle, tu zajedničku borbu HVO-a i armije BiH u Bihaću, ne? Kako onda u tu zajedničku borbu svrstati stradavanje generala Vlade Šantića? Pa, znači, muslimani u Bosni i Hercegovini nikad nisu imali iskrenu namjeru da se zajedno s Hrvatin bore protiv velikosrpskog agresora.
Da su imali iskrenu namjeru, oglasili bi se 91. kada je velikosrpski agresor preko Hercegovine napao Dubrovnik i Dubrovačko zaleđe, ne bi Alije Izetbegović govorio da nije to njihov rat. Znamo da je u kolovozu 90. to hrvatska javnost ne zna, da je u kolovozu 91. godine potpisan takozvani historijski srpsko-muslimanski sporazum, gdje su muslimani tada bili spremni po tom sporazumu da ostanu u krnjoj Jugoslaviji, takozvanoj Velikoj Srbiji. Ako gledamo početak rata, Srbi su znači na početku rata zauzeli skoro 71-72% Bosne i Hercegovine. Znači, općine s ogromnom muslimanskom većinom ili s muslimanskom većinom, apsolutno velika većina njih je šaptom padala. A općine, gdje su god Hrvati bili u većini i gdje je u udjelu pučanstva bio značajan broj Hrvata, ni jedna ta općina, ni jedno to hrvatsko selo nije palo bez borbe. Zašto? Zato što su Hrvati već vidjeli šta se dešava u Hrvatskoj i što su se Hrvati organizirali, naoružali i u skladu svojih mogućnosti suprotstavili velikosrpskom agresoru. A muslimani nisu uopće... Što je bila neka naivnost onda kod muslimana da će... Pa mislim da nije bila naivnost. Alije Izetbegović je rekao da to nije njihov rat i Alije Izetbegović je mislio da će Bosna i Hercegovina proći bez rata. Dobro, ali se sjećam recimo početak rata u Bosni i Hercegovini, tamo 92. godine, negdje do ljeta, još se znalo vidjeti onako na nekim mjestima zavezane hrvatska zastava i zastava ona sa Ljiljanima, ne, kao neki pobratimski odnose, kao to je, dakle, trebao biti taj simbol savezništva, to se znalo vidjeti. Što se dogodilo, dakle, da je to savezništvo, dakle, u tom jednom na početku rata postojalo, barem na nekim razinama ili na nekim dijelovima, a da se onda kasnije, negdje krajem 92. počinju, dakle, izbijati najprije manji sukobi, onda kulminira sve to 93. godine. Evo, to je odlično pitanje. Hvala vam na odlično, precizno postavljenom pitanju. Znači, to savezništvo koje je bilo 92. Muslimani koji se nisu pripremali za rat. Znači, muslimani se nisu pripremali za rat. Ćemo malo bliže doći. Znači, imamo odluku kriznog stožera u općini Mostar. Ta odluka također će biti u ovoj knjizi, koji su potpisali, znači, članovi kriznog stožera, Hrvati i muslimani, da se obrana Mostara i doline Neretve i Hercegovine povjerava Hrvatskom vijeću obrane. Također imam odluku isto iz proljeća 92. godine, zamislite da se obrana Žepča, Maglaja i Zavidovića, gdje su Hrvati apsolutna manjina u odnosu na muslimane, povjerava također Hrvatskom vijeću obrane. Znači, muslimani su bili totalno nespremni i 92. godine, početkom 92. godine, dok su koristili organizaciju i naoružanost hrvatskog naroda. Sigurno da je kod određenih muslimanskih predstavnika i kod određenog dijela muslimanskog naroda to bilo iskreno, ali kod onih vodećih političkih predstavnika, a pogotovo kasnije vojnih zapovjednika muslimanskog naroda, to je bilo neiskreno. Znači, apsolutno velika većina zapovjednika u armiji Bosne i Hercegovine je 91. zajedno s velikosrpskim postrojbama sudjelovala u agresiji i zločini nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini. I ti zapovjedni kadar muslimana koji iz JNA 92. sredinom 92. i u drugom dijelu 92. prelazi u armiju BiH, a već su ratovali i činili zločine nad Hrvatin u Republici Hrvatskoj,
polako uz potporu Alije Izetbegovića i političkih elita, većine muslimanskog naroda, znači mijenjaju politiku prema hrvatskom narodu i prema uređenju Bosne i Hercegovine. Znači to je jedan razlog. Drugi razlog, znači velikosrpska agresija na Bosnu i Hercegovinu, znači dolazi do etničkog čišćenja, ono što smo rekli, muslimani uopće ne pružaju otpor u općinan gdje su, muslimani ne pružaju otpor u općinan gdje su većina ili gdje su značajna većina. I odjednom dolazi do protjerivanja ogromnog broja muslimana, civila, vojnih obaveznika. Dio njih ide u inozemstvo, znači Hrvatska prima blizu 500 tisuća prognanih muslimana, ali dio, ogroman dio iz sjeverozapadne Bosne, iz istočne Bosne, iz istočne Hercegovine, dolazi u područja središnje Bosne ili Mostara i doline Neretve, gdje su Hrvati i muslimani imali balans oko prilike 50-50 broj stanovnika. I odjednom u tim područja koji su bili nacionalno 50-50, odjednom dolazi do tog da je 2-3 puta više muslimanskog življa koji su smješteni po športskim dvoranama, školama, raznim tvornicama. I odjednom na jednom malom prostoru, znači broj pučanstva se povećava 3-4 puta. I što se događa onda kada se mijenja, dakle, taj omjer broja stanovnika prema dakle, nacionalnoj pripadnosti? Odjednom muslimanin fali životni prostor. I životni prostor koji su izgubili od Srba, gdje su i Srbi potrali, prognali, pobili, mjesta popalili, žele nadoknaditi na račun Hrvata. I odjednom se mijenjaju, evo konkretan primjer Hercegovine, gradonačelnik Konjica, ne mogu se sjetiti kako je se zvao, je smijenjen i na njegovo mjesto dolazi doktor Safet Ćibo, koji u ožujku mjesecu 1993. godine, 12. ožujka, na radiju Konjic, kaže da u Bosni i Hercegovini žive Bosanci, da ne postoji ni Hrvati, ni Srbi, ni Muslimani, već da žive Bosanci katoličke, pravoslavne i muslimanske vjere. I taj Safet Ćibo organizira sastanak 20.3.1993. godine u Jablanici, općina Konjic, Jablanica i Hačić. I tada on dolazi već do sukoba, donoše odluku da treba očistiti sjevernu Hercegovinu krenući od Ivan planine. Znači, nakon tog sastanka, od 20. ožujka do 15. ožujka, do 15. travnja, oprostite, od 20. ožujka do 15. travnja 1993. u Malin Selin ili Zaseocin, općine Konjić, Gostovići, Bučak, Vrse, Orlišta je ubijeno 18 civila i zarobljenih vojnika, a 90% su to bili civili. Da bi izazivali ekcese, znači prvi značajan ekces između Hrvata i muslimana je bio 20.10.1992. godine u općini Travnik, kad je na izlazu iz grada Travnika kod medrese na kontrolnom punktu 7. muslimanske brigade izrašetan i ubijen zapovjednik Travničke brigade Ivica Stojak, a pukom srećom teško ranjen preživio je taj atentat načelnik iste brigade Zvonimir Gaš. Zašto je došlo do tog atentata? Došlo je do tog atentata jer muslimani već provociraju i žele sukobe jer se osjećaju moćnijim, odnosno brojčano nadmoćnijim u središnjoj Bosni. Prvi sukob je izbio
već prvi značajni oružani sukob je bio u Rami 23.10.1992. I prva žrtva tog muslimanskog sukoba oružanog je bio Franjo Zadro, pripadnik KVO. I nakon ti iskrica, čarki, incidenata, muslimani pokreću oružane sukobe i oružano napade na Hrvatsko vijeće obrane i protjeravanje hrvatskog stanovništva, gdje je hrvatsko stanovništvo u manjini. Znači, sukob između Hrvata i muslimana nije se desio gdje su Hrvati u većini, već gdje su Hrvati u manjini. Znači, prvi veliki zločin, da se vratimo sad na zločine koji smo obradili u ovoj knjizi, znači, prvi veliki zločin koji su napravili postrojbe, znači, armije Bosne i Hercegovine, je se desio 26.1.1993. godine. Pazi, 26.1.1993. godine, gdje nema još otvorenih sukoba. To su dva mala sela, Hrvatska, Gusti Grab i Dusina, u dolini Lašve, na granicama općina Busovača i Zenica. Upadaju pripadnici 7. muslimanske brigade i ubijaju 16 civila i zarobljenih pripadnika KVO, zarobili su 5-6 pripadnika KVO koji su na licu mjesta streljali, a zapovjednika te desetine KVO, Zvonke Rajića, su izvadili srce. Tu su ubili i jednog srpskog civila, znači 16 Hrvata i jednog Srbina su ubili 26.1.1993. godine. Vidio sam tu, dakle, kad se navode podaci o zločinima, da se spominju u određenom omjeru, barem 50-ak sam i vidio, ritualna nekako ubojstvo. O čemu se tu radi? Kao sad kad ste spomenuli vađenje srca, ne? Pa gledajte, evo ta ritualna ubojstva su se događale u središnjoj Bosni. Nositelj ritualnih ubojstva su bili muđahedini postrojba El Muđahid. Tko su bili ti ljudi? Koji su... To su bili dragovoljci iz islamskih zemalja koji su... Iz kojih? Pa iz Saudijske Arabije, Afganistana, Irana i svih tih islamskih zemalja. Imamo u ovoj knjizi imamo sliku Alije Izetbegovića na sastanku sa zapovjednicima muđahedina, odreda El Muđahid, ali također imamo i sliku Rasima Delića, zapovjednika armije BiH, sa pripadnicima te muđahedinske postrojbe. Znači, nakon tih zločina u selima Gusti Grab i Dusina, rekao sam, dolazi do napada čišćenja od Ivan Planine malih hrvatskih sela iz općine Konjic. I onda 16.4. zajedno, kad se bio sukob u Ahmićin, desio je se veliki zločin u selu Trusina u općini Konjic, gdje su postrojbe armije BiH ubile 14 civila i 8 zarobljenih pripadnika KVO. Sad ću ići kronološki pa da vam odgovorim. Dajte ta ritualna ubojstva, sad to smo počeli. Dakle, o čemu se tu radi? Kakvi su to bili načini? Znači, prva ritualna ubojstva su se desila u općini Travnik, baš u selima oko grada Travnika, mislim da je prva bila u Maljine Bikuši. U općini Travnik 8.6. je izvršen totalni napad na općinu Travnik, samo u Maljina Bikoši selo 8.6.1993. godine ubijeno je 40 hrvatskih civila i zarobljenih vojnika i tu je došlo do ritualnih osjecanja glava. To ono ko što su ovi isilovci radili. Tako je. Znači, ovi, to su preteče isilovaca. Znači, istog tog 8.6. u selu Čukle, općina Travnik, je ubijeno 16 hrvatskih civila i sutradan, idući dan 9.6. su ubijena još dva, braća Lauš. Znači, tog 6. odnosno 8. i 9. lipnja 1993. godine u selu Čukle, majka Sarafina Lauš je ostala bez tri sina i muža. Pred očima su joj ubili tri sina i muža. Zatim u selu Šušanj, općina Zenica, ubijeno je također
8.6.15 hrvatski civil. Ali evo, da se vratimo sada, ovo kad pričamo o Mudžahedinin, Mudžahedini su imali kamp na Ravno Rostovu. To je prevoj između Novog Travnika i Bugojna. I taj je kamp posjećivo i Alije Izetbegović, to imaju zapis. Taj kamp su vodili Mudžahedini, koji su obučavali domaće muslimane i koji su dovodili zatvorenike iz logora Stadion u Bugojnu i gdje su na tim zatvorenici učili ritualno sjecanje glava domaćim muslimanskim borci. Znači u općini Bugojnu je za vrijeme sukoba, ali uglavnom poslen sukoba, ubijeno 98 civila i zarobljenih vojnika. To su znači ti koji su vodili da im demonstriraju ta ritualna ubojstva. I plus 19 zatvorenika iz logora Bugojno, koji su odvedeni, koji su bili zapovjednici i intelektualci u Bugojnu, hrvatski intelektualci, za njihove grobove se ni dan danas ne zna. Oni su odvedeni iz logora i dan danas nije 21 i odveden. Koliko je, znači, to je ta brigada El Mudžahid. Tako je, samo da ovo završim. 21 je odveden iz Bugojna, iz logora, dvojica su pronađena mrtva, a 19 im se još ne zna zagrob, bez obzira na upite na Međunarodni crveni križ, nikad tijela ti 19 Hrvata koji su odvedeni iz logora Bugojno nisu pronađeni. Kroz taj centar za obuku koji su Mudžahedini vodili u Srednjoj Bosni, koliko je Bošnjaka prošlo kroz taj logor, kroz tu obuku, odnosno koliko je onda Bošnjaka zapravo sudjelovalo i u tim ritualnim ubojstvima, ali i u nekim drugim radnjama po toj nekoj doktrini tih mudžahedinskih načina ratovanja ili kako to već ide? A to je teško reći koliko je Bošnjaka sudjelovalo. Taj podatak stvarno nemamo, ali sigurno je dosta sudjelovalo, dosta je prošlo tu obuku. S obzirom na kojim brojkama se tu može raditi? Pa, sigurno je tu obuku prošlo par tisuća, s obzirom na zločine koji su činili. Pa uzmemo sada zločine kad krenemo, koji su to monstruozni zločini koji su napravljeni u središnjoj Bosni. Znači, evo, pričali smo sad o općini Travnik, o općini Bugojno. Imamo sad, rećemo, znači, nikad nitko nije odgovarao za osmero djece koji su ubijeni u Vitezu 10. lipnja 93. godine. Znači, granata je palo, djeca su se svako večer igrala na igralištu u centru Viteza koje je zaklonjeno zgradan gdje nisu mogli snajperi djelovati i po izjavi svjedoka, a u tisku je sad i knjiga koja će izaći, može biti u naredni mjesec, dva dana, iskazi o zločinima u Bosni i Hercegovini, koji će tiskati Memorijalno-dokumentacijski centar Domovinskog rata Republike Hrvatske, baš iskazi ovih zločina od kojim pričamo. Znači, po iskazi svjedoka, svaku večer se na tom igralištu igrali zajedno i muslimanska i hrvatska djeca. I tog 10. lipnja u večer na igralištu su bila samo hrvatska djeca. I od granate koja je došla s položaja Armije Bosne i Hercegovine, petero djece je na licu mjesta poginulo, a troje je podleglo u bolnici u Novoj Biloj. Pa onda imamo... Znači, mislite da je to bio namjerno su ciljali, čekali... Sigurno, da... sigurno. Jedna granata je pala, sigurno da su namo... Jesu bile neka ratna djelovanja tih dana, pa je to bilo... Ratna djelovanja u tom dijelu uopće nisu bile. To je sigurno bio namjeran čin gađanje tog dječjeg igrališta gdje su se djeca igrala. S koju udaljenosti? Jer s minom bacačem nije baš jednostavno pogoditi on pa, u točku, ne? Nije... Jednostavno je to pogotovo, i sigurno su udaljenosti, ja sad ne znam, nisam svjedok dole u to vrijeme bio, pa maksimalno 2 do 3 km ili imanje, zavisno koja je, mislim čak da je granata bila 120 pa je više kilometara udaljenosti, ali uglavnom je poginulo nevino osmero djece, rećemo,
13. Da se vratimo sad opet na, rećemo, općinu Kakanj, koji se nismo dotakli, 13. 6. za Svetog Antu 93. godine, kada su pale sve crte obrane u dijelu Kaknja, gdje su bila hrvatska sela prema Kraljevoj Sutjesci, i jedan zbijeg koji se povlačio prema Kraljevoj Sutjesci od jedno 200 do 250 civila, opkolili su pripadnici armije BiH i izveli su jedno 50 ljudi iz te grupe i nasumice su likvidirali, pucali, i to je bilo u selu Kovači i Bradarići, i u tom streljanju na licu mjesta je poginulo 15 hrvatskih civila, uglavnom iz obitelji Jurić i Bradarić, i tog dana majka Anica Jurić je ostala bez tri sina i muža, i nevista joj je bila teško ranjena, znači na svoje oči je gledala kako joj ubijaju tri sina i muža. Ni dan danas optužnica za ovaj zločin, ni za ove sve što sam spominja, niko nije podigao, ni županijsko, ni državno odvjetništvo u Bosni i Hercegovini. Onda mi imamo također jedan veliki zločin koji se desio dva dana kasnije, to je 15. lipnja 93. godine na Busovačkim Stajan, pošto je središnja Bosna bila okružena. Onda su Hrvati išli iz središnje Bosne u Hercegovinu preko planina i sa Konjin i Magarcin prebacivali namjernice i životne potrepštine da bi mogli preživiti, i u toj grupi Hrvata iz središnje Bosne zatekla je se jedna grupa Hrvata iz Brčkog i iz Tuzle, koji su živjeli u Hrvatskoj, koji su htjeli doći do svojih najmiliji da ih posjete i da vide u kakvom se stanju nalaze njihove rodne kuće. I na lokalitetu Busovačke Staje, iznad Busovače, dočekani su u zasjedi, i u toj unakrsnoj pucnjavi taj konvoj sa oko 250 civila osiguravala je samo jedna desetina pripadnika KVO-a. Ubijeno je 16 što civila, što zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. Taj događaj je dobro opisala jedna medicinska sestra koja je bila nazočna, a koja je rodom iz Tuzle, i čiji će iskaz izaći u ovoj knjizi koja se sada priprema. Onda imamo također, da se vratimo ponovo na Hercegovinu, 28. srpnja 93. godine u općini Jablanca u selu Doljanin, gdje je ubijeno 40 civila i zarobljenih vojnika, i jedan od najtežih zločina u Domovinskom ratu imamo, evo, znači selo Grabovica u općini Mostar, koji je se desilo za vrijeme operacija Neretva 93, a Neretva 93 je znači pripreme za tu operaciju. Cilj operacije armije BiH je bio zauzimanje Makljena i izlazak, zauzimanje Mostara, doline Neretve, izlazak na more. Znači, kad su pripadnici armije Bosne i Hercegovine doživjeli nekoliko poraza u sukobima sa Hrvatskim vijećem obrane, vratili se u selo Grabovica, koje se nalazi između Jablanice i Mostara, gdje su bili smješteni, gdje je, u kojem je ostalo 50 hrvatskih civila, i noć 8. na 9. 93. ubili su 32 hrvatska civila, gdje je najmlađa bila curica Magdalena Zadro, stara 4 godine. Ubili su joj majku, oca, babu i djeda, koji su imali 86 i 87 godina, a dva brata od 12 i 13 godina su slučajno preživjeli i gledali su, dva dječaka od 12 i 13 godina su gledali kako im ubijaju majku, oca, sestru, baku i djeda. Zašto govorim o tom zločinu? Jer to postoji pisani trag. Drugi veliki zločin, znači odmah nakon tog zločina, 5 dana je se desio u malom hercegovačkom selu Uzdolu Rami,
14.9.1993. godine, gdje su pripadnici armije Bosne i Hercegovine ubili 29 civila i 12 zarobljenih vojnika. To sam vidio, neka djeca su bila priklanog vrata po cesti pobacana. Tako je, tu su priklane, odnosno ubijene tri curice od 10 do 13 godina. I vidite, ovaj dokument, znači, ovo je dokument, ovo je pismo koje piše Sefer Halilović Ali Izetbegović 5.1.1995. godine. Ovaj dokument ima i Haški sud. I u ovom pismu Sefer Halilović između ostalog piše Ali Izetbegović. Sefer Halilović je bio u to vrijeme što? Sefer Halilović je bio to vrijeme zamjenik zapovjednika armije Bosne i Hercegovine, odnosno načelnik štaba, kako kažu oni, armije Bosne i Hercegovine, a Rasim Delić je bio zapovjednik armije Bosne i Hercegovine. Znači, Sefer Halilović piše u tom pismu da je 29.93. godine u izvješću koji je dostavio sa prijedlogom mjera koji su ocijenjeni da su te mjere radikalni, koji je dostavio, pazi komu je dostavio, on piše Ali Izetbegoviću da je upoznao o zločinima koji su se desili u Uzdolu i u zločinima koji su se desili u Grabovici, gdje su pobijeni civili. On piše njemu 1.5.1995. da mu je već 29.1993. dostavio da su se desili ti zločini. I kaže, dostavio sam to predsjedništvu Republike Bosne i Hercegovine, komandi vrhovnog štaba, ministru unutarnjih poslova, ministru obrane, izvršnom odboru SDA. Znači, kompletno rukovodstvu države, svim relevantnim ljudima koji su značili nešto u to vrijeme u Bosni i Hercegovini. Svi su znali za ove monstruozne zločine nad hrvatskim civilima Uzdolu i Grabovici i niko ništa nije poduzeo. A ne samo da su oni znali, ovo pismo je imao i Haški tribunal i za ove zločine apsolutno nije dignuta optužnica. Sad, za ovaj zločin Uzdolu je samo osuđen prvostupanjski 12 godina Enver Buza, koji je bio zapovjednik tog samostalnog prozorskog bataljona koji je izvršio taj zločin. Znači, niko drugi, ne postoji ni jedan značajniji zapovjednik armije Bosne i Hercegovine, a kamol general, da je osuđen za zločine nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ne da je osuđen, nije mu dignuta ni optužnica. Sve niže razredni zapovjednici ili izvršitelji. A njima se sudi, kao što sam rekao, po novom zakonu, odnosno po starom zakonu, a Hrvatima po novom zakonu. I sve kazne za ovake monstruozne zločine su minimalne. Imamo, rećemo, 2.11.1993. godine u općini Vareš, u reonu na koti Planinca, Peruni, Karasovina, gdje je armija Bosne i Hercegovine zarobila 26 pripadnika HVO-a i odmah ih likvidirali, a obdukcija je utvrdila da su njih većina ubijena hladnim oružjem. Postoji medicinska dokumentacija o tom zločinu. A recite, koliko je na taj sukob između Hrvata i muslimana utjecala ta, dakle, s jedne strane je došao jedan dio časnika iz JNA, prešao armiju BiH, znači tu bi mogli pretpostaviti da su tu aktivne bile neke tajne službe Jugoslavenske narodne armije, a s druge strane dolazak tih arapskih dobrovoljaca koji su onda vodili neke svoje vjerske ratove protiv katolika, kršćana i tako dalje. Koliko su te dvije, znači kos na jednoj strani, a na drugoj strani
taj neki onaj Huntingtonov sukob civilizacija? Pa sigurno je jedan i drugi. Sigurno je da je u interesu Kosa bilo i ti časnika koji su došli iz Jugoslavenske narodne armije, da su došli po zadatku da naprave rat između Hrvata i Muslimana. Istina je i ovi borci iz islamskog svijeta koji su došli sveti rat protiv kršćana. Ali sve ovo bez pristanak muslimanskog političkog vodstva ne bi se napravilo. Najodgovorniji za rat između Hrvata i Muslimana je sigurno Alija Izetbegović i njegovi najbliži suradnici. Znači, već sam malo prije spominjao, znači, kada je donošena rezolucija 836 Ujedinjeni narodi 6. lipnja 1993. godine, kad su proglašene demilitarizirane zone, znači Sarajevo, Tuzla, Bihać, Žepa, Goražde i Srebrenica. Tadan iz istočne Bosne se povlače snage u središnju Bosnu. Znači istočna Bosna se ostavlja na milost i nemilost velikosrpskom agresoru, što je kasnije se došlo do velikog genocida u Srebrenici. I snage iz istočne Bosne se prebacuju u središnju Bosnu i vrši se napad na hrvatska sela i gradove u središnjoj Bosni. I to predsjednik Tuđman, to također ima dokumentirano u knjizi, 11. lipnja 1993. godine, 7 dana nakon te odluke Vijeća sigurnosti, prigovara i govori Aliji Izetbegoviću: zašto ste vi 7.500 pripadnik armije BiH iz istočne Bosne prebacili u središnju Bosnu i vršite agresiju na hrvatski narod, jer je tadan već apsolutno velika većina Travnika bila etnički očišćena i samo nekoliko dana kasnije etnički je očišćena i Zenica i Hrvati iz cijele općine Kakanj. I šta je rekao Alija Izetbegović? Alija Izetbegović uvijek u svemu tome ima svoju priču. Znači, pitanje je kako bi li došlo već u mjesecu travnju do otvorenih sukoba u Bosni i Hercegovini 1992. da je Alija Izetbegović prihvatio Kutiljerov plan. Znači, kao što znamo, međunarodna zajednica je nudila tri plana u Bosni i Hercegovini. Prvi je bio Kutiljerov plan, mislim, iz ožujka 1992. godine, koji je muslimanska strana odbila. I onda je došlo do otvorene velikosrpske agresije, što ne znači da ne bi došlo i da ga je prihvatilo. Onda imamo Vensovernov plan iz siječnja 1993. godine, koji su odbili Srbi, pa onda imamo Oven Stoltenbergov plan, koji predviđa Uniju tri republika, koji je bio u kolovozu 1993. godine. I znači, nije Franjo Tuđman i Mate Boban, odnosno Hrvatska i Hrvati Bosni i Hercegovini dijelili Bosnu i Hercegovinu. Svo vrijeme iz ova tri plana međunarodne zajednice Bosnu i Hercegovinu dijeli, odnosno reorganizira međunarodna zajednica. Znači, zadnji je bilo Unija tri republike. Znači, Oven Stoltenbergov plan iz kolovoza 1993. godine predviđa Bosnu i Hercegovinu s tri republike. I tek nakon tog plana međunarodne zajednice, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini proglašava, umjesto hrvatske zajednice Herceg Bosne, koja je osnovana 18. studenog 1991. 28. kolovoza 1993. proglašava Hrvatsku republiku Herceg Bosne. Znači, nakon toga što je međunarodna zajednica ponudila uređenje Unija tri republike unutar Bosne i Hercegovine. Recite, koliko su tu sudjelovale neke obavještajne evropske službe? Često se spominje britanska, pogotovo u kontekstu priče o Ahmićima, jer tamo su bili ti neki maskirani ljudi. Spominju se neki instruktori iz britanske vojske koji su tamo to obučavali Hrvatsko vijeće obrane, koji su
možda navodno bili i motivatori takvih nekih pohoda. Koliko je zapravo, a s druge strane bio interes da se, u ratu u Bosni i Hercegovini izbriše jasna razlikovanje tko je agresor, tko je žrtva, pa da se onda sve to nekako izmiješa i da svi budu podjednako odgovorni, kako bi se onda lakše moglo diplomatskim putem nametati neka takva rješenja koja u konačnici nisu uspjela. Koliko su zapravo, znači to je pitanje, koliko je odgovornost za ovakva nedjela i počiva, odnosno leži i na nekim stranim obavještajnim službama? Sigurno da odgovornost ima na stranim obavještajnim službama, pogotovo na engleske, ali nisu oni engleski obavještajci nisu obučavali HVO. Znači, to su neki dobrovoljni instruktori bili, tako se nešto pričalo. Jesu, ali engleski obavještajci, znači, Ahmići su bili legitimni vojni cilj. Znači, do sukoba u Ahmići nije došlo, niko ne pravda zločine koji su počinjeni. Da se odmah razumije, svak se normalno nagrađuje od zločina. Ali znači, Ahmići su bili legitimni vojni cilj, znači, muslimanske postrojbe u Ahmićin su presjekli komunikaciju Busovača i Viteze. I htjeli su napraviti još jednu enklavu, pošto je presječena enklava, pošto je presječena komunikacija između Leperničke i Lašvanske doline, odnosno Kiseljaka i Viteza, htjela je se još presjeći komunikacija između Busovače i Viteza. Tog 16. travnja onda je Hrvatsko vijeće obrane u protivudaru zauzelo Ahmići. E sada, koliko su civili bila kolateralna žrtva? Haški sud u presudi Darija Kordića je utvrdio da je u Ahmićin bio sukob dvije specijalne postrojbe Hrvatskog vijeća obrane i armije BiH. Znači, niko nije išao u Ahmići ubijati civile. Bilo je poginuli civila, a je li bilo poginulo onoliko, jer su Englezi kasnije zatvorili Ahmiće i nekoliko dana se nije moglo ući u Ahmiće i stvarno niko ne zna koliko je stvarni poginuli vojnika, koliko je stvarni poginuli civila. Znači možda i namještaljka. Znači, niko ne može reći da nije bilo. Bilo je poginuli civila. To niko ne negira. I niko ne negira da nije bilo zločina. Ali koliki je to razmjera bilo, to niko ne zna. Jer su nekoliko dana Ahmići bili blokirani, ali ja ne mogu puno o tom pričati, jer nisam svjedok tih događanja, to mogu pričati više ljudi koji su bili svjedoci tih događanja, ali samo mogu reći da su Ahmići bili legitimni vojni cilj. Dobro, i onda tamo već prema kraju 94. početak 95. bili su još ono Buhine kuće, Križančevo selo. Tako je, znači... I onda dolazi Vašingtonski sporazum, jel? Znači, konvoj za Srednju Bosnu, Bijeli put, jel tako ako se sjećam se zvao, je došao pred Božić 93. godine u Središnju Bosnu, koji je išao 20 dana gdje je bilo problema, pa dio te hrane koji je išao iz Hrvatske morali se dati muslimani kroz koje je god gradove prolazio. Znači, nakon odlaska konvoja 21. prosinca 93. za Božić, za Badnjak je trebalo nastupiti primirje uz posredstvom dogovoreno međunarodne zajednice. Tada muslimani napadaju Križančevo selo i rade strašan zločin. To je stotinjak ljudi. 63 civila i zarobljena vojnika. Obdukcijom su mnogi otvrđeni da su ubijeni tupin predmeti, im hladnim oružjem, da su mučeni. A nakon toga drugi zločin prije potpisivanja Vašingtonskog sporazuma su Buhine kuće, gdje je ubijeno 9.1.94. godine, gdje je ubijeno 25 civila i zarobljenih vojnika, gdje je ubijeno majka i dijete u naručju od jedne godine. Majka je se zvala Anica
Grbavaca dijete, Danijel Grbavac, znači majki u naručju je ubijeno dijete od godinu dana. Vi ste ko, gospodine Jeliću, ko Wikipedia, ono, raspolažete sa brojkama, datumima, imenima, vjerojatno to samo ovo što se ovo što ste ovdje izgovorili, fascinantno, vjerojatno toga ima još. Pa gledajte, dugo smo radili na ovoj knjizi, dugo smo prikupljali ove podatke, puno radimo oko ovoga i želimo da nam se ne dogodi da se pobjedničkoj vojsci, jer HVO i HV su pobjedničke vojske. A ja ovdje odgovorno mogu reći da ne postoji u povijesti pobjednička vojska ko što Hrvatsko vijeće obrane, koje je toliko sutonizirano, kriminalizirano i progonjeno. To u povijesti ne postoji. Te pobjedničke vojske. Želio bi i ovo istaći, što također hrvatska javnost ne zna. Znači, nakon Vašingtonskih sporazuma, znači potpisana je Konfederacija Hrvatske i Federacije Bosne i Hercegovine. Pa dolaze oslobodilačke operacije hrvatskih snaga, Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske pod zapovjedništvom generala Gotovine, gdje smo došli pred Banja Luku i gdje smo zaustavljeni da ne uđemo u Banja Luku. To je u jednom intervju prije par godina prizna i bivši američki veleposlanik za vrijeme rata u Hrvatsku, gospodin Cimerman. Ali hrvatska javnost ne zna, a muslimanska javnost laže kao i srpska, stalno živi u mitovima, da je nakon Dejtonskog sporazuma hrvatski narod ili Hrvatska ili Hrvatsko vijeće obrane u Bosni i Hercegovini vratilo skoro 5% teritorije Bosne i Hercegovine Republici Srpskoj, što čini ukupno sadašnjih 9% teritorija Republike Srpske. Znači, Hrvatsko vijeće obrane je vratilo Republici, odnosno povuklo se iz dijelova općine Kupres, Jezero, Drvar, Banja Luka. Vraćene su kompletno općine Mrkonjić grad i Šipovo. Da bi Hrvati dobili samo nepotpunu općinu Odžak. A zahvaljujući ovome što su Hrvati vratili skoro 5% teritorija općine, odnosno skoro 5% teritorija Bosne i Hercegovine, odnosno 9% sadašnje Republike Srpske, onda su Srbi, muslimani vratili, što su oni držali, koridor za Goražde, dijelove općine u Saraju, u Stari grad, dijelove općine Novi grad, dijelove općine Centar, Ilijaš, Iliđu, Rajlovac, Semizovac, to niko ne spominje. Znači, hrvatski vojnici su ratovali da bi se onda u pregovorima imalo što ponuditi Srbima, a za interes muslimana, jel? Tako ispada, jer Srbi su bili na koljeni. Srbi nikad ne bi potpisali Dejtonski mirovni sporazum da nisu bili na koljeni. Nikad. I drugo, kako to danas izgleda? Bili ste to visoko pozicionirani, prošli ste ta ratišta, trajalo je to skoro 4 godine, vidjeli što se događalo, Hrvati su u jednom trenutku vojno bili vrlo snažni i u Hrvatskoj, onda sami time su sudjelovali u ratu u Bosni i Hercegovini temeljem svih tih sporazuma i tako dalje. Kako to onda danas izgleda da danas Hrvati su svedeni na nekakvu nacionalnu manjinu koju uopće nema nikakvih prava, ne može si predsjednika izabrati tamo, svog člana predsjedništva zapravo, ne? Da danas Hrvati žive skoro kao u nekom apartheidu u Južnoj Africi, a prije 20 godina su zapravo vojno pobjedili u tom ratu u Bosni i Hercegovini. Znači, međunarodna zajednica je 2000. i od 2000. do 2002. napravila ustavne promjene, promijenila izborni zakon na štetu Hrvata i znači nametnula to.
Znači, hrvatski narod i tadašnji predstavnici HDZ-a u parlamentu Bosne i Hercegovine nikad nisu prihvatili to što je međunarodna zajednica nametnula. Znači, visoki predstavnici Pedija Ždavoni i Wolfgang Petrić su, znači, promijenili izborni zakon i napravili ustavne promjene na štetu hrvatskog naroda. I bez obzira što je prije dvije godine Ustavni sud u Bosni i Hercegovini presudio, donio odluku oko izbornog zakona da svaki narod mora birati svoje predstavnike, muslimani ne poštivaju odluku Ustavnog suda. Evo sad vidimo kako Republika Srpska reagirala na odluku Ustavnog suda oko ko je vlasnik poljoprivrednog zemljišta, da, ili država. To je 3%, čini mi se, teritorija. Je li država ili entitet. Znači, oni se ponašaju, ono što je njihovo, to je njihovo. A ono što je naše, to je i naše i njihovo. Znači, Hrvati su danas svedeni na nacionalnu manjinu. Ono što sam rekao, apsolutno velika većina nas, ratnih zapovjednika, koji smo sudjelovali u ratu i koji smo zajedno sa vodili branitelje, i koji smo omogućili da hrvatski narod porazi velikosrpskog agresora, danas smo pod optužnicama, pod istragama, danas smo kriminalizirani, sutonizirani, danas smo dio udruženog zločinačkog poduhvata koji je Haag prepisao Republici Hrvatskoj, što je apsolutno notorna laž i neistina, jer ova haška presuda koja je bila za naših 6 suznika je presuda hrvatskom narodu. Ova presuda neće donijeti ni pomirenja, ni istinu u Bosnu i Hercegovini na prostor bivše Jugoslavije, jer ova presuda falsificira povijesne činjenice i istine. Ja bih samo ovdje citirao oca domovine dr. Ante Starčevića, koji je 1878. na jednom od zasjedanja Hrvatskog sabora rekao: Hrvati će imati tuđinca za gospodara sve dokle bude domaći izdajnika, a domaći izdajnika će biti dok se narod ne osvijesti. Evo za kraj, što mislite, šta će biti sa Bosnom i Hercegovinom u sljedećih 3, 5, 10 godina? Mislim, teško je to predvidjeti šta će biti s Bosnom i Hercegovinom u narednih 3 do 5 godina. Ne zna niko šta će u narednih 3 do 5 godina biti na globalnom planu. Hoće li opstati kao država? Hoće li ponovo izbiti neki rat? Ja mislim da to sve ovisi o međunarodnih moćnika. Znači, u Bosni i Hercegovini danas teško žive i Hrvati, Srbi i muslimani što se tiče ekonomske situacije, dobro žive samo političke elite. Ali u Bosni i Hercegovini u najtežem su položaju hrvatski narod, koji je međunarodna zajednica početkom 2000. godine promjenom ustava i promjenom izbornog zakona dovela faktički da ne bude konstitutivni narod, već nacionalna manjina. I zato kažem, teško je pretpostaviti šta će biti s Bosnom i Hercegovinom. Mogu samo reći da su sve opcije u igri, svaki mogući rasplet je moguć. Evo. Da. Pa čak možda i suživot, jel? Ne vjerujem da će skoro do suživota doći, dok se god jednom narodu nameće 10 puta više od onog što je napravljeno, a dok drugi narodi prikrivaju zločine koji su počinili. Jednom priliku on je, evo pričali smo o ovim zločinima armije BiH, gdje je pobijeno puno civila, djece, gdje je bilo ritualno sjecanje glava. Na obilježavanju godišnjice postrojbe jedne armije BiH, upitan da komentira zločine armije BiH, Bakir Izetbegović je rekao: za različito dostala dva naroda koji su činili zločine, zločini koji su počinili pripadnici armije BiH su bili sporadični incidenti.
znači i za Bakra i za Begovića i za političke predstavnike muslimana u Bosni i Hercegovini su ovi monstruozni zločini nad hrvatskim narodom i etničkim čišćenjem su sporadični incidenti. Jer muslimani su protjerali u Bosni i Hercegovini oko 170 tisuća Hrvata, a Srbi oko 150. Da. Dobro, mislim da takvi, da sve ovo skupo što ste rekli, ove zadnje stvari svakako nisu neka investicija za nekakvu bolju budućnost u smislu suživota, ali ostavimo budućnosti da nam da odgovore na pitanja šta će biti, kako bilo gospodine Jeliću. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala je vama, ja bih se samo ovom prilikom zahvalio svim suradnici na ovoj knjigi koji je bilo između 70 i 80, pojedinim udrugan koji su nam bili stalno na usluzi, bez čije pomoći i bez čijeg požrtovanja ne bi mogli napraviti ovakvu kvalitetnu knjigu, i također bih se zahvalio Vladi Republike Hrvatske, Ministarstvu kulture i Uredu za Hrvate van Hrvatske koji su svo vrijeme financijski pratili ovaj projekat. Dragi prijatelji, možda samo reći par riječi. Kršćanstvo nas uči ne oprostiti, ali ne zaboraviti. Ne, a sad ono, šta, po nekoj zdravoj logici, da bi nešto oprostili, pa valjda taj kome se nešto oprašta bi trebao doći reći i pitati, pa oprosti mi. Ne? A ne sjećam se da sam čuo iz Bosne i Hercegovine da je netko došao Hrvatima i pitao ih oprostite. Kako bilo, vidimo se ponovo za 24 sata.